Prilično burno započela je sjednica Zadarske županijske skupštine. Razlog je povećanje vijećničke naknade, iako je ta točka skinuta s dnevnog reda i to nakon što je označena kao nepotrebna, s obzirom da će novi zakon koji predviđa usklađivanje akata na razini države biti donesen već u studenom. U ovoj socijalnoj situaciji povećanje naknada je stvarno bezobrazno na neki način, licemjerno. 2 sata sjedenja u 2 mjeseca dobijemo 3.800 kuna za što? Za dizanje ruke prema unaprijed dogovorenom ili odlučenom u stranci. Akcija mladih predložila je smanjenje, a nezavisni Čulina čak i ukidanje vijećničke naknade, no prijedlozi nisu usvojeni. Zato su frcale iskre tijekom cijele skupštine između predsjednika i vrlo aktivnog vijećnika akcije mladih. Zbog učestalog kršenja poslovnika, članak 100, ja vas molim da napustite sjednicu. Sporan je bio i kompliment upućen vijećnici reformista Vesni Sabolić i to zbog plave haljine. Što je mene isključiti što sam ja dao kompliment gospođi Sabolić koja je moja stara kolegica iz gradskog vijeća. Uvijek je bitno ko govori, a ne što govori. Marko Pupić Bakrač župana je optužio za kadroviranje u policiji, kao i prijetnje za koje tvrdim ima i pismene dokaze. Da nakon što promijenite kadrove u policiji ćete mene strpati u zatvor, što sam ja dobio pismeno upozorenje putem mobitela. Župan pak tvrdi da i ne zna o čemu je riječ. Vidim da ste nekakvim papirom mahali u moje ime, da sam ja nekom nešto rekao, ja vas molim da i meni to date. Budite sigurni da niste predmet mojih razgovora van ove zgrade, niti da se bavim s takvim stvarima. No bavi se funkcioniranjem županije. Poručio je kako se određene stvari trebaju poboljšati, te da županija mora biti efikasnija i transparentnija nego do sada.